Dobar dan, gledate prvi dnevnik federalne televizije iz emisije Izdvajamo. Radnici Agencije za privatizaciju federacije stupili u opći štrajk. 8 mjeseci bez plaće i zdravstvenog osiguranja. Erdogan stigao na Pantovčak, dočekao ga Milanović. Planirano otvorenje Islamskog kulturnog centra u Sisku. BH košarkaš Jusuf Nurkić pozvao građane da 2. listopada izađu na izbore. Glas donosi promjenu. Radnici Agencije za privatizaciju federacije stupili su u opći štrajk jer im već 8 mjeseci nisu isplaćene plaće. Nemaju ni zdravstveno osiguranje. Zbog toga od vlade federacije traže da se aktivno uključi u rješavanje njihovih problema. Zahtjeva imaju više. Prvi je isplata zaostalih plaća kao i zdravstveno osiguranje bez kojeg su, kažu, ostali oni kao radnici, ali i članovi njihovih obitelji. Drugi zahtjev je deblokada računa. Ja hoću da informišem javnost da je nekima možda u interesu da se ova agencija ugasi, a čisto informativno da je samo 43% imovine države regulisano privatizacijom. Znači, jedan ogroman broj još ima institucija koje treba privatizirati. I zato pozivamo vladu, znači, da ova agencija mora nastaviti raditi u jednom punom kapacitetu. Tako da mislim da ovo nimalo nije dobro rješenje za državu i Bosnu i Hercegovinu, a posebno za vladu federacije, a evo i za uposlenike. Nakon posjeta Sarajevu i Beogradu, brojno tursko izaslanstvo predvođeno predsjednikom Recepom Tayyipom Erdoganom danas boravi u Zagrebu. Sastao se s hrvatskim predsjednikom Zoranom Milanovićem iza zatvorenih vrata. Nešto kasnije u Sisku će zajedno s hrvatskim državnim vrhom otvoriti novu džamiju i islamski centar. Popodne će se sastati i s hrvatskim premijerom Andrejem Plenkovićem. Tijekom posjeta predviđeno je potpisivanje više međudržavnih sporazuma, među kojima su i memorandum o razumijevanju između Hrvatskog i Turskog ministarstva unutarnjih poslova o osiguranju javnog reda i mira, te onaj u suradnji u oblasti upravljanja katastrofama i krizama. Nove optužbe na račun Rusije su izrečene na zasjedanju Vijeća sigurnosti UN-a. Riječ je o proceduri koja je nazvana filtriranje, a odnosi se na prisilno odvođenje Ukrajinaca u Rusiju. Naravno, ruski veleposlanik pri UN-u odbacuje optužbe. S druge strane, od ukrajinskih snaga stiže upozorenje na opasnost od ruskog nuklearnog udara. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski kazao je da su kijevske snage ponovo zauzele nekoliko mjesta u regiji Harkiv na sjeveroistoku Ukrajine, ne navodeći nikakve pojedinosti. Američki institut za ratne studije tvrdi da su ukrajinske snage oslobodile 400 kvadratnih kilometara u istočnoj Harkivskoj regiji. Nastavljaju se optužbe na relaciji Zapad Ukrajina-Rusija u vezi sa energetskom i prehrambenom krizom. Rusija je iznijela još jednu netačnu tvrdnju, a to je da je većina ukrajinskog žita navodno izvezena u evropske države. Do kraja ovog mjeseca biće moguće izvesti 3 miliona tona poljoprivrednih proizvoda iz naših luka. Značajan dio tih proizvoda namijenjen je najsiromašnijim državama kojima je najviše potrebno. Na mjesto pandemije došli su novi izazovi koji su također globalne prirode i prijetnja cijelom svijetu. Mislim na grozničavo uvođenje sankcija i agresivna nastojanja Zapada da svoje norme ponašanja nametne druge nacijama, da im oduzme suverenost i da ih natjera da se pokore njihovoj volji. Nisu to jedine optužbe na račun Rusije. Na zasjedanju Vijeća sigurnosti UN-a iznesene su brojke koje pokazuju koliko Ukrajinaca je od početka rata prošlo kroz ruski proces filtriranja, kako je američka ambasadorica pri UN-u nazvala prisilno preseljenje Ukrajinaca u područja pod ruskom kontrolom. Znamo da će Rusija sve poreći, no postoji jednostavan način da provjerimo šta je istina. Pustite UN da dođe na teren, omogućite pristup nezavisnim posmatračima, nevladinim i humanitarnim organizacijama. Neka svijet vidi šta se dešava. Današnji sastanak, sazvan na zahtjev Sjedinjenih Država i Albanije, ima svoje predispozicije da postane novi vrhunac u kampanji dezinformisanja koju su Ukrajina i države Zapada koje podržavaju pokrenule protiv naše države. Osim suočavanja sa sve većom energetskom i prehrambenom krizom, rat u Ukrajini iz dana u dan izaziva sve veći strah od nuklearne katastrofe zbog granatiranja nuklearne elektrane Zaporižije. Iz ukrajinske vojske upozoravaju na mogućnost ruskog korištenja nuklearnog oružja u Ukrajini. Kako navode, to može dovesti do direktnog uključivanja vodećih svjetskih sila u nuklearni sukob, što povećava šanse za treći svjetski rat.
Vinska cesta Hercegovine je primljena u Itervitis kulturnu rutu Vijeća Europe. Ovu rutu čini 6 lokalnih zajednica, Mostar, Čapljina, Stolac, Čitluk, Ljubuški i Trebinje, koje će imati priliku za promociju svojih vina, ali i dodatni razvoj turizma Hercegovine. Vanjsko-trgovinska komora uz podršku USAID-a, surađujući s lokalnim zajednicama, je uspostavila vinsku cestu za koju očekuje da će primanjem u kulturnu rutu Vijeća Europe znatno poboljšati turizam u Bosni i Hercegovini. Jako važno i za te lokalne zajednice ovom prilikom ih pozivam da se što snažnije i jače uključe u ukupan proces, budući da se ne radi samo o vinu kao osnovi vinske ceste Hercegovine, nego se radi o ukupnoj turističkoj ponudi lokalne zajednice i ukupne regije. Ćemo moći da se promovišemo na ovaj način, jer se priključujemo kulturnoj ruti Vijeća Evrope. Stajemo rame uz rame sa drugim zemljama koji su veliki proizvođači vina, kao što su Portugal, Španija, Hrvatska, Italija i slično. Dovodimo, odnosno omogućili smo našim vinarima, ali i ljudima u ruralnim područjima da se uvezuju u prvo zajednice. Izaslanstvo Europske unije u Bosni i Hercegovini čestitalo je BH košarkaškoj reprezentaciji na ostvarenom rezultatu na Eurobasketu 2022. Ujedno dodajući da su prikupili simpatije širom EU. Eurobasket su usporedili s izborima jer se oba događaja organiziraju svake četvrte godine. Ipak, za razliku od košarke, građani na izborima mogu utjecati na rezultat. Bosansko-hercegovački košarkaš Jusuf Nurkić je poslao poruku svim građanima u BiH. 1000% izaći na glasanje, jednostavno više nemamo izbora, a izbor je naš. Mislim da ovih godina smo shvatali olako našu odgovornost za izbore. Ovaj put nam nula izgovora da ne izađemo na izbore. Mislim da je to jedina mogućnost da nekom nešto promijenite. Izađi i glasaj, jer sve počinje tvojim izborom. Za kraj dnevnika još prognoza vremena. Jutros preovladava pretežno sunčano vrijeme. Po kotlinama ima magle. Najniža temperatura zraka izmjerena u 8 sati bila je na Bjelašnici 10, a najviša u Bihaću i Mostaru 20 stupnjeva. Danas će preovladavati sunčano vrijeme uz malu do umjerenu na oblaku. Dio prije podneva po kotlinama će biti magle. U večernjim satima razvoj na oblake koji će tijekom noći na petak uvjetovati kišu, pljuskove i grmljavinu. Jače grmljavinsko nevrijeme je izgledno u Hercegovini i jugozapadu Bosne. Vjetar slab do umjerene čine južnog smjera. Najviša dnevna temperatura od 27 do 33 stupnja. Dnevnik je završen. Hvala vam na pažnji. Doviđenja.